Evo mene kraj jedne prelijepe cvjetne skulpture, djelo darovitih i marljivih ruku samoborskih cvjećarica i cvjećara. Molim jedan veliki pljesak za ovo više nego remek djelo kojim su uljepšali našu emisiju. A vjerujem da je na njihov rad ponosan i naš domaćin, gradonačelnik grada Samobora. Gospodin Krešo, izvolite vi na pozornicu. Naime, vjerujem, pogađate, došao je trenutak kad i gradonačelnik mora zapjevati. I to kako vi bute svirali, tak bu on popeval. E, ja znam da bi tu i moja Verica lijepo s njim zapopevala, sad je u pitanju jedna... A šta si ti došla? Joj, daj se ti makni bolje, nemoj ti, kom ti pomažeš, znamo kako prođe. Ko se s rakom pomogao, majko moja mila. Dame i gospodo, samo za vas, a vjerujem da ćete s njim zapjevati, jer on će vam pjevati kraj kapele Svete Ane. Gradonačelnik Samobora, Krešo Beljak. Mojega života pronađe se droga neka strana, na sreću čutim ponajveću tada, kad se sjetim mladenačkih dana, slušam pjesme svojih prijatelja, slušam pjesme radosti veselja, vidim dragu što me sad ostaje, nju mi srce još ne zaboravlja. Kraj kapele Svete Ane prošla je mladost naša sva, mala te glupa ona, sve slatke naše tajne priča. Hoćemo još. A da samo znate koliko sam ga morao nagovarati. Ajde Krešo, reci. Ma ne, ni govora. Sinoć tu sjedimo, probavamo kudove. Onda on iza mene dva reda sjedi dalje. Pa jel ja baš moram? Krešo, ne mora se ništa, mora se umrijeti u životu. Pa znaš, ja... Samo, evo, kad sam čuo kako je, ja kažem, sigurno ćeš ti to dobro napraviti, evo, zaista, svaka mu čast, jedan od boljih gradonačelnika.